Specijalno tužiteljstvo Republike Srpske podiglo je optužnicu protiv Mile Radišića, Dragana Cerovca, Željke Kataline i Nikice Bajića, optuženih u slučaju medicinska elektronika Banja Luka. Sumnjiči ih se za organizirani kriminal, a u vezi sa krivičnim djelima zlouporaba službenog položaja ili ovlasti i manipulacija cijenama i širenje lažnih informacija. Ova četvorka je u pritvoru od 23. ožujka nakon što su uhićeni u akciji specijalnog tužiteljstva Republike Srpske.